U srijedu ću ja osobno ići ću i predstavnici Hrvatskog ratnog zrakoplovstva sa mnom posjetiti Torrejon, dakle naše ovo sjedište u Španjolskoj koje je jedno od dva koji imaju zadaću da prate cijeli zračni prostor i da pokušamo i tamo, prije svega naši stručnjaci, prikupiti dodatna saznanja o tome na koji način i kako je ova letjelica završila u Hrvatskoj. Također, mi smo danas na sastanku razgovarali sa vojnim vrhom, dakle vidjeli ste tu informaciju, o mogućnostima jačanja i protuzračne obrane i poduzimanja drugih aktivnosti koji mogu osigurati prije svega sigurnost Hrvatske. Nakon što se ovo dogodilo u četvrtak navečer, ja sam već u petak u Parizu, odnosno u Versaju, razgovarao s francuskim predsjednikom, oni su iskazali na moj zahtjev spremnost da nam francuski avioni pomogu u kontroli hrvatskog zračnog prostora. Nakon toga je francuski avion Hawkeye E2C za rano upozoravanje i kontrolu zračnog prostora sa nosača Charles de Gaulle koji se nalazi u Jadranu nadletio hrvatsko nebo 12. ožujka, to će učiniti ponovno sutra. Sutra ću ja osobno posjetiti taj francuski nosač aviona koji se nalazi u Jadranu u blizini Dubrovnika. Također razgovaramo i sa našim drugim partnerima, to su Sjedinjene Američke Države, da vidimo kako nam i oni mogu pomoći u slučaju ovakvih nepredviđenih okolnosti koje smo doživjeli prije nekoliko dana. U svakom slučaju očekujemo prijedloge od Ministarstva obrane Hrvatske vojske za unapređenje sustava protuzračne obrane uz već najavljeno, možemo reći, revolucionarno pod navodnicima jačanje Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, budući da je naša vlada, kao što dobro znate, donijela odluku i potpisala ugovor o nabavi višenamjenskih borbenih aviona Rafale.